colega de Croacia, la señora Matevic. Zahvaljujem predsjedavajući. Zahvaljujem izvjestiteljici na dobrom izvještaju i detaljnom i pozdravljam sve predstavnike nacionalnih parlamenata. Ono što bih željela istaknuti je da zaista jedan od izazova za postizanje uspješne ekonomske politike je učinkovita koordinacija monetarne i fiskalne politike i mehanizam semestra doprinosi u biti koordinaciji fiskalnih politika na razini država članica i na taj način isto tako pomaže usklađivanju sa monetarnom politikom. To je jedno postizanje nekakvog zajedničkog usmjeravanja fiskalnih politika, važno je i usmjeravanje strukturnih reformi koje to prati. I sve zemlje se, odnosno sve države članice se u biti fokusiraju na postizanje ciljeva postavljenih na razini Europske unije kroz strateške dokumente, što je izuzetno važno. Preporuke koje su specifične za svaku zemlju ipak možemo prepoznati i kao jednim dobrim dijelom horizontalne preporuke. Dakle, kroz analizu preporuka po državama članicama možemo točno uočiti da se mnoge ponavljaju u većini država članica, poput poboljšanja efikasnosti javnog sektora, reforme tržišta rada i povećanja efikasnosti tržišta rada, reforme mirovinskog sustava, jačanje unutarnjeg tržišta usluga, suzbijanje porezne evazije, mjere aktivne politike zapošljavanja kako bi se smanjila nezaposlenost, osobito nezaposlenost mladih. To su sve područja koja muče sve države članice Europske unije i ono što ja smatram u stvari da je dodana vrijednost europskog i nacionalnog semestra je u biti razmjena iskustava o tome na koji način se te mjere u praksi provode u različitim državama članicama i to je ono što moramo u stvari međusobno razmjenjivati i vidjeti kakvo je iskustvo koje države članice, učiti na tim iskustvima i onda izbjegavati naravno pogreške i zajednički u stvari postići sinergijske efekte i što brže i što bolje se boriti sa krizom u kojoj se Europa nalazi. Hvala na pažnji. Muchas gracias, señora Matevic. Con esto ponemos punto.